Sljedeće pitanje je od gospodina Greg Harleya. On kaže: Dobar dan, želim da pitam zašto Bog ljubavi dozvoljava toliko zla u svijetu na današnjici. Hazur kaže: da li misliš na zlo i na prisutnost zla? Ovaj gospodin kaže: mislim na zlo i patnja nedužnih ljudi. Hazur kaže: u redu, i govori mu da može da sjedne. Osnovni i fundamentalni razlog zašto mi patimo jeste zbog toga jer mi patimo jedni od drugih. Patnju su ljudi stvorili, to nije od Allaha. Kad god se udalje od onoga što je Bog odobrio i naredio, onda patnja se rađa. Ovo je vrlo kompleksan problem, jer neka patnja nije rezultat te osobe, ili da je ta osoba se udaljila ili nije uradila prema Božijem naređenju. Te patnje su nekad rođene od ponašanja društva prema tim stvarima. Ne možeš reći ovaj čovjek nije počinio taj prekršaj, zašto onda da on pati? Čovječanstvo u cjelini je postalo odgovorno za to. Društvo u svakodnevnici se smatra da je odgovorno za neka zla koja zadese neke osobe koje pripadaju toj sredini i društvu. Kad je rat, ne možete kriviti osobu koja pogine od metka ili čija je kuća zapaljena ili srušena od granata. Ne možemo reći zašto se je to desilo toj osobi. Ovo je zakon totalnosti. Kad je cijelo čovječanstvo odgovorno za ovo, radi nekih zanemarivanja ljudskih vrijednosti, onda čovječanstvo će da pati, jer je čovječanstvo napravljeno od osoba i normalno je da će neki dobri ljudi da pate također. Ovo je jedan način razumijevanja ovog pitanja. Onda oni koji su rođeni sa urođenim nedostacima. Pitanje je zašto oni da pate i koji su njihovi grijesi. Oni koji pate jer su naslijedili nedostatke društvenog statusa kao siromašne zemlje u svijetu. Ovo pitanje bi trebalo da se razmotri uključujući njih također. Kao što sam rekao ranije, vrlo je kompleksan problem, ali inače pokušavam da odgovorim na ovo pitanje na način na koji sam sad to uradio. Plus još mnogo drugih primjera navodim. U knjizi koja će da se uskoro objavi, ako ne odmah, onda za 2-3 mjeseca, odgovor će o ovome da bude dostupan u njoj. Ako nam ostaviš svoju adresu, mi ćemo da ti pošaljemo kopiju. I uz Allahovu pomoć ja se nadam da odgovor u njoj će da bude bar do neke mjere zadovoljavajući za tebe. Hvala.